Poštovani gledaoci, dobro vam večer u Dnevniku TV1. Smjena ministara SDA u vijeću ministara Bosne i Hercegovine protekle sedmice izgledala je potpuno izvjesno. Danas, nakon sastanka čelnika ove stranke i HDZ-a BiH, to više i nije tako izvjesno. HDZ BiH ne treba i ne smije vjerovati obećanjima SDP-a, odnosno Zlatka Lagumđije, kada je u pitanju rekonstrukcija federalne vlade, jer ta priča nema uporište. Poruka je predsjednika stranke demokratske akcije Sulejmana Tihića nakon sastanka sa predsjednikom HDZ-a BiH Draganom Čovićem u Mostaru. Tihić nakon sastanka optimističan. Nastavlja se saradnja ovih dviju stranaka. Nezvanično, HDZ će podržati rekonstrukciju vijeća ministara Bosne i Hercegovine samo ako aktuelna federalna vlada bude raspuštena. Tihićeva poruka Čoviću danas je bila vrlo jasna. Ne vjeruje obećanjima, znate. Bojim se da ova obećanja oko federalne vlade nemaju nikakvog uporišta. Da to neće biti izvodivo. Zbog čega nuditi nešto što pripada prvo HDZ-u, druga stvar, zašto to nije uradio na početku, nakon izbora. Nakon nešto više od sat vremena razgovora, zaključak predsjednika HDZ-a BiH i SDA je jasan. Tradicionalna se koalicija nastavlja. Prošli smo 20 godina kroz različite situacije. Nekad smo se više, nekad manje slagali. I da bez obzira na ovu situaciju, to treba taj jedan korektan odnos treba da ostane između nas. Stoji ovo i u priopćenju HDZ-a BiH. Čović je istaknuo kako HDZ Bosne i Hercegovine želi zadržati korektnu suradnju sa SDA, bez obzira kakav bude epilog aktualne političke situacije. A epilog je priča SDP-a po svemu sudeći. Oni moraju da skupe 2/3 glasova, 66 ili 67 glasova u zastupničkom domu, da bi mogli smijeniti predsjednika i potpredsjednika federacije. To nije realno. Prvo treba da se riješi ovo pitanje SDP-a i ponude SDP-a, koliko je ona ostvariva, koliko nije, ona nakon toga dolazi naša ponuda. A stranka demokratske akcije u opoziciju dobrovoljno neće, kaže Tihić, sve mora biti ustavno i zakonito. Kakav će biti rasplet još jedne bosansko-hercegovačke političke priče znaće se sutra nakon sjednice predsjedništva i nacionalnog vijeća HDZ-a BiH, gdje će biti usvojen službeni stranački stav oko budućeg ponašanja i interesa ove stranke u novonastaloj aktualnoj situaciji. Sada su svi konci u rukama predsjedatelja vijeća ministara BiH Vjekoslava Bevande i njegovog stranačkog šefa Dragana Čovića.